Hvala nisi Marija, dragi slušatelji, sve vas lijepo pozdravljamo iz Sarajevskog studija. Iako je ova posljednja godina za sve donijela brojne promjene, na poseban način utjecala je na mladi. Jesu li mladi prihvatili i prilagodili svoju svakodnevnicu i kako ispunjavaju svoje studentske i druge obaveze, te kako se ovom svemu grade i snalaze u svom duhovnom životu i doprinose društvu u kojem se nalazimo? Mnoga su to pitanja, a o svemu tome ćemo u nastavku razgovarati sa članovima Udruge katoličkih studenata Emaus koja djeluje u Sarajevu. No poslušajmo za početak jedan glazbeni broj. Slušamo Fra Marina Karačića i pjesmu Jedan od nas. Samo me strah da se ne umoriš od mojih lutanja i mojih padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja mojeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. U svemu sličan, osim u grijehu, da si radio našim rukama, da si ljubio našim srcem, da si gledao našim očima, da si trpio našim bolima. Samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. Svemu sličan, osim u grijehu, da si radio našim rukama, da si ljubio našim srcem, da si gledao našim očima, da si trpio našim bolima. Samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Budi strpljiv u našim kušnjama, blago pogledaj naša srca blizna. Budi u našim sjenama dok se krijemo od tvog svjetla. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan dio. Dragi slušatelji, ponovo smo s vama. Kao što sam na početku rekla, danas su sa nama u studiju članovi Udruge katoličkih studenata Emaus. Ivan je Dario, dobro nam došli. Bolje vas našli. Hvala vam, sve pozdrave za naše slušatelje. Drago nam je jer ste danas s nama. Možete li se za početak ukratko predstaviti našim slušateljima? Evo ja ću za početak. Dakle, pozdrav svima. Ja sam Dario Filipović, student sam Fakulteta zdravstvenih studija, druga godina. I imam 20 godina. Hvala, Dario. Ja sam Ivan Milošević, iz Sarajeva sam, studiram u Sarajevu na muzičkoj akademiji, treća sam godina i 22 godine. Ja sam nešto mlađi. Jest. Vi niste samo članovi udruge, trenutno ste i u upravi udruge. Možete li nam reći koje funkcije imate u upravi? Pa jeste, dakle, pored toga što smo studenti, mi smo članovi Emausa, ali isto tako smo u tom vijeću. Vijeću Emausa ima nas četvero, ja sam tajnik, dakle ima funkcija tajnika, zadužen sam za tu papirologiju, te zapise i slično, ali jako je lijepo biti i u vijeću kao i u Emausu. Moja je funkcija, znači biti potpredsjednik, ja sam naša desna ruka predsjednici našoj i moram stvarno spomenuti da smo kao ovaj kolektiv zajedno, da ako neko ima neke obaveze za svoj fakultet, za posao, mi smo uvijek tu da uskočimo i da pomognemo jednom drugima.
Znači, lijepo ste rasporedili. Yes. To se baš događalo ove godine, jer baš je stisnuto bilo. Čas smo kući, čas smo vama, tako da to što smo zajedno, što nas ima četvrta jako dobra stvar, uvijek se pomaže. Da, ipak i u ovoj cijeloj situaciji uspjeli ste, znači, pronaći neki model koji može funkcionirati. Apsolutno. Yes. Možete li našim slušateljima reći nešto više o samoj udruzi katoličkih studenata Emaus? Emaus je udruga katoličkih studenata koja ima za cilj pomoći drugim ljudima, onima najpotrebnijima, ljudima, djeci, a isto tako zbližiti nas tako da upoznamo nove ljude, da se sprijateljimo i slično. Tako da, odlična je zajednica. Koliko udruga danas ima članova i koje su to aktivnosti koje udruga organizira? Naša udruga je prije oko 50 članova. Jedino što zbog koronavirusa smo spriječeni da se okupimo u tolikom broju, ali primjećujem kroz svako novo druženje da nas svaki novi član dolazi da nas podrži i primjećujem da imamo novih članova kao studenata, tako i srednjoškolaca baš i veliki broj mladih. Emaus ima kroz godinu određene aktivnosti. Koje su to aktivnosti koje bi vi izdvojili kao neke generalne koje se odvijaju tijekom jedne akademske godine? Pa dakle, za početak je to bila duhovna obnova, božićna duhovna obnova, a pored toga mi smo ugostili djecu iz doma Egipat, a također smo ih i posjetili jednom prilikom, tako da pored tih stvari, pored tih aktivnosti, bila je tu i maskenbal, također nam se bliži uskrsna duhovna obnova, kao i volontijerska humanitarna akcija Mladi protiv gladi. Mislim da su to u jednoj godini najbolje, najbitnije. Najveće točke. Najveće točke, tako. Spomenuo si akciju Mladi protiv gladi, evo dok mi razgovaramo, odvija se trenutno akcija Mladi protiv gladi, studenti prikupljaju hranu za najpotrebnije ispred tržnih centara. Možete li nešto više reći našim slušateljima o ovoj akciji? Imamo za cilj kupiti što više namirnica, higijenskih namirnica, namirnica za život, gdje ćemo pomoći ljudima kojima je najpotrebnije. To se opet najviše odnosi na djecu, ali uvijek imaju obitelj koje su najviše ugrožene. Dakle, mi tu volontiramo, ima nas nekoliko članova, dakle, opet zbog korone je to manji broj, a i trebali smo u subotu, isto 13.3. volontiramo, međutim, ne možemo, Kanton Sarajevo je ukinuo tu privilegiju nama, tako da samo petkom volontiramo. U redu, ali evo nadamo se da ćemo i danas uspjeti. Na kraju krajeva nije bitno koliko se količinski skupi ni hrane ni namirnica, bitno je pokazati dobru volju i naravno pružiti priliku studentima da kroz taj mali dio vremena koji izdvajaju pomognu bližnjima, pomognu onima najpotrebitijima, kao što si već i sam rekao. Pričamo neko vrijeme već o aktivnostima, susretima udruge, ali evo za mlade koji nas možda slušaju, a ne znaju kako doći do Emausa, možete li nam reći gdje imate susrete i imate li neku stranicu na kojoj možemo pronaći vaše aktivnosti? Naše aktivnosti se održavaju u prostorijama Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Ako neko ne zna gdje se nalazi, to je Gatačka 18. I naša Facebook stranica Udruga katoličkih studenata Emaus, na njoj objavljujemo kako prethodne aktivnosti koje smo imali, tako i buduće, tako da mladi koji žele da nas podrže i mogu naravno da vide da prisustvuju. Koliko često imate susrete i kada se oni održavaju? Pa naše susreti se obično održavaju ponedjeljkom u 7 sati, iako to nije uvijek tako zbog, opet kažem, koronavirusa i ostalih nekih obaveza, ali se trudimo ili obavijesti na vrijeme ili naći načina da se opet sastanemo, da se družimo i kroz projekte da se sklopi nova poznanstva. Susrete imate, kao što si i sam rekao, u Nadbiskupijskom centru za pastoral mladih Ivan Pavao II, koji je, vjerujem, i našim slušateljima poznat kroz brojne druge aktivnosti, ali i kroz emisiju Radost mladosti koja se emitira na valovima Radio Marije. Centar podržava aktivnosti studenata i rad same udruge. Sudjeluju li studenti u aktivnostima koje organizira centar? Da, apsolutno, sudjeluju studenti, jer centar najviše organizira edukacije na kojima možemo uvijek naučiti nešto novo. Čak se i tu upoznamo i poslije svake bude neko dodatno druženje i večera, tako da je to sjajna prilika da se više zbližimo, a i naučimo nešto novo, tako da ja pohvalio centar na tome. To je lijepa gesta, jer svi dobivamo sve besplatno znanje i druženje, a i večer, tako da. Tri u jedan. Tri, da. Govorili smo o aktivnostima. Što biste izdvojili kao neke važnije točke koje udruga organizira u bližoj budućnosti? Naša udruga organizira
baš krajem ovog mjeseca duhovnu obnovu, uskrsnu duhovnu obnovu, na kojoj se nadamo da će se uspjeti održati zbog ove situacije, ali planiram, pošto sad da tomu ipak moje reda one pomogne malo i predsjednici, da pozovem neke i glazbenike da nam uljepšaju našu misno slavlje. Tako i kasnije druženje ćemo se dogovoriti već i bit će obaviješteni na našoj stranici. Dakle, mladi, pratite stranicu Emausa i tako, evo čekamo nove vijesti. Tu, sve tam. I što sam htio još napomenuti, na kraju godine uvijek imamo misu zahvalnicu za proteklu akademsku godinu na koju su naravno uvijek svi pozvani. Što za vas osobno znači biti dio jedne ovakve udruge? Pa, za mene je to nešto tako lijepo. Opet ću pomenuti nešto sam više puta rekao, to je upoznavanje novih ljudi. Za mene je to lijep način da upoznamo ljude iz više krajeva, a i samog Sarajeva. Jer evo ja koji živim u Sarajevu sam upoznao ove godine nekoliko katoličkih studenta za koje sam mislio da neću nikad susret. Znači ima nas ovdje i prvom Sarajeva i drugih gradova, stvarno lijepo biti tu i upoznat nove ljude i družice. Moram se složiti sa mojim kolegom da su poznanstva tu nešto najljepše što sam doživio, tako i mnogo lijepih uspomena kao što su bile kad smo ugostili časne sestre iz doma Egipat i njihovu djecu i uživao sam stvarno u tome i lijepo mi je da mogu na neki način doprinijeti ljepoti one ovog grada. Da, slažem se što je on rekao, također lijepo što imamo te neke aktivnosti i druženja gdje mi i pjevamo i sviramo tako da u toj nekoj harmoniji doživljavamo nešto što smo mislili da nećemo nikad. Jer evo ja nisam znao za taj Emaus, meni je ovo prva godina ovdje, tako da... Ja, također. Da, znači, dvojice, nikad nije kasno. Da. Prema vama, mladi danas često govore, odnosno glavni izgovor je nekako postao nemam vremena. Nekako to nam je postalo opravdanje za sve. Vi studirate, članovi ste udruge, sudjelujete na aktivnostima udruge, ali i nadbiskupijskog centra za pastoral mladih. Je li ovo opravdanje nemam vremena ispravno ili je stvar samo organizacije i dobre volje? Ja se iskreno ne slažem sa tom rečenicom, zato što sam ja možda jedan od tih koji kaže nemam vremena, ali sam shvatio i vidio ljepotu u onome što činim i jednostavno samo volja i ljubav za onim što radim može se uvijek naći vrijeme. Isto se slažem. Jedan sam od onih koji će reći nemam vremena, ali sam odlučio ove godine sebe push the limits. To je tako da bacio sam se, dobio sam novi zadatak, ali sam sam to odlučio i htio sam sebe izgraditi, stvoriti sebi neki novi izazov i opet odlično ispalo. Puno je danas udruga, puno je organizacija, puno je i nekih, pa recimo to tako, volonterskih aktivnosti i svega. Prema vama, što je to što Emaus kao udrugu katoličkih studenata čini drugačijom? Zašto bi ljudi recimo iz centra grada išli do sve do Gatačke 18, odnosno do nadbiskupijskog centra za pastoral mladih, kako bi sudjelovali na jednom ovakvom susretu? Mislim da ako se i drugi bili, tako da oni koji će doći mogu vidjeti da i svi mladi mogu vidjeti kako koji su bili, kao oni koji će doći, da primamo sve mlade i... Pa da, ja mislim da ljudi će izdvojiti vremena doći tu, mladi će izdvojiti doći vremena tu, da pokažu da im je stalo, da upoznaju nove ljude, a i da steknu neke nove navike i životna iskustva. Mislim da je lijepo doći na neko mjesto. Na neko mjesto gdje se svi osjećaju dobrodošli. Lijepo ste to rekli. Ono što, evo i ja sam 3 godine imala iskustvo biti u Emausu i biti član jedne takve udruge i na kraju krajeva biti i u upravi. I ono što je nekako mene barem dotaknulo jeste činjenica da Emaus pored svega nije samo volonterska udruga i nije samo jedna sporedna aktivnost. Emaus je udruga katoličkih studenata i ona za cilj prvobitni ima i tu duhovnu izgradnju i duhovni hod mladih. Odnosno, lijepo je znati da smo tu svi zajedno i da u tom duhovnom hodu nisam sam. Da ima neko sličan meni, neko mlad, netko ko se bori sa istim pitanjima, sa istim problemima, sa istim konfuzijama u svojoj glavi i lijepo je znati da sa druge strane ima neko ko će izdvojiti vrijeme i biti uz te mlade,
odvojiti vremena za priču, za razgovor, za savjete i za sakramente i za svetu misu. Pa jeste, to ste tako lijepo rekli, jer evo, u prošloj godini, ne samo ja, siguran sam i mnogi drugi, osjećaju se nekad usamljeno, nekad i nemate nekoga i možete nešto podijeliti, možda imate samo eventualno jedno do dva prijatelja. U Emausu ćete steći toliko novih prijateljstava da ćete nekad možda pronaći nekog, neku osobu s kojom ćete kliknuti, društva u koje ćete se uklopiti, tako da nije u redu samo biti sam kući i ne znam, tražiti nešto magično. Emaus je u stvari nešto magično, jer tu ste dobro došli i tu ima stvarno preko 50 članova ove godine. Tako. Znam ste samo narodni godina koliko će tu biti mladi. Ono što bih htio dodati jeste same duhovne obnove gdje smo u kapeli centra i za vrijeme mise i molitve možemo da hranimo svoju dušu, iako su teška vremena, uvijek možemo naći neku ljepotu u Božje prisutnost. Danas svijet je uvijek protiv mladih, recimo to tako, protiv mladih, teška rečenica, ali glavni argumenti nekako odraslih ljudi jesu da su mladi zastranili, da mladi nisu u vjeri, da mladi ne žele vjeru. Ono što barem osjećam da je poziv nas mladih jeste da dokažemo suprotno. Da, slažem se. Ono što sam mogao bih reći, na jednoj propovjedi čuo, jeste da mladi znaju pogriješiti, ali da mladi znaju i prije prepoznati svoju grešku i popraviti je. I tu vidim jako ljepotu u tome, zato što mi kao mladi možemo pomoći ovom gradu i ljudima oko sebe, pogotovo našem bližnjem, i sama ta lijepa gesta, osmijeh, kao i sada akcija Mladi protiv gladi, možemo da nekome uljepšamo život. Ivane, jako si to lijepo rekao. Evo, dotaknuli smo se i teme vjere i osobnog iskustva vjere. Koliko je za vas važno biti dijelom ove udruge koja, pored svega ostalog, pruža i tu mogućnost da smo blizu studenata, blizu mladih, blizu onih sličnih sebi, i koliko je to važno za vaš osobni duhovni hod? Pa da, važno je za naš hod, jer u ovoj zajednici u Emausu ne moramo gledati vjeru kao nešto što moramo raditi. Mi dolaskom tu zapravo gradimo sebe i postajemo bolja osoba, gradimo taj bolji karakter. To je to nekako. Ono što Isus rekao, njegove će mučenike prepoznati po djelima, i to je ono što sigurno mladi sada žele. Da, istina, nekako smo svi više umoreni od praznih riječi. Bitno je da naše riječi prate i naša djela. Da. Već smo se polako približili kraju današnje emisije. Dario, Ivane, hvala vam na izdvojenom vremenu i podijeljenom iskustvu. Želite li još nešto poručiti za kraj? Pa ako ste mladi i ako niste u Emausu, ja vam savjetujem, dođite, nećete se pokajati. Ja se nisam pokajao, siguran sam da nije ni ovo. Stvarno je lijepo, ne. Imamo raznih aktivnosti. Evo, ja ću navesti jednu koju možda nije bila proteklih godina, to je klizanje, odlazak u kino. Bilo nas je manje, ali da ste s nekim novim osobama u takvim aktivnostima je tako fascinantno. Ono što je meni bilo zanimljivo je svaka osoba, bilo koje struke, se može prepoznati i uključiti u samu udrugu. Ja kao glazbenik mogu da dam svoj doprinos za Emaus. Da, na kraju to je ipak mjesto gdje mladi mogu svoje talente i svoje darove staviti u službu ne samo sebi, nego u službu drugima. To je prilika da dijeljenjem onoga što imamo i onoga što je u nama jednostavno rastemo u zajednici. Bez obzira ko ste, dobrodošli ste, Emaus je mjesto za vas. Dragi slušatelji, kao što ste čuli, ako ste mladi ili studenti i nalazite se u Sarajevu, prilika za vas, priključite se Emausu. Dario, Ivane, hvala vam još jednom. Hvala vam. Mi smo se sad već približili kraju emisije. Dragi slušatelji, ostavljamo vas uz Vanesu Mioć i pjesmu Vjerujem. Blažen je onaj koji s
Amen. Neko duša.